Dragi slušatelji, dobar dan. Požeška 123. brigada jedna je od najboljih u Hrvatskoj vojsci. Njezin ratni put prezentiran je ovih dana prigodnom izložbom u našem glavnom gradu. Izložba je otvorena prošle subote, a tom prilikom snimili smo emisiju koju ćete čuti narednih minuta. Nazvali smo ju 123. ide dalje. Mislim na tebe. Slušam vijesti, brojim korake. 123. brigada formirana je u listopadu prošle godine, no njeni počeci datiraju od ljeta. 7. lipnja na stadionu Dinama u Vidovcima okupilo se 18 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova i zapovjednik Miljenko Crnjac. Ovaj broj ubrzano je rastao, počelo se s obukom, ali rasplamsavanje ratnih sukoba učinilo je svoje. Već 16. srpnja požeški borci našli su se na Novogradiškom ratištu. U danima što su slijedili, put ih je odveo i u istočnu Slavoniju, a kada je neprijatelj opasno zaprijetio našoj općini, vratili su se da ju brane. Činili su to uspješno i svi pokušaji okupatora da se sa Papuka i Psunja spuste u nizinu ostali su bezuspješni. U prosincu borci 123. krenuli su u kontranapad. Na sam Božić požeška općina je oslobođena. No tu se nije stalo. Naši borci prvi su ušli i u zloglasno Bučina pakračko područje i taj dio i sada uspješno čuvaju od neprijatelja. Nažalost, sve ove uspjehe pratile su i žrtve. 34 borca 123. su poginula, a 298 ih je ranjeno. Ima snagu zlatnog žita, ima oči boje mora. Izložba Požega i njezina 123. brigada postavljena je u galeriji Zvonimir, a organizirala je služba za informativno, propagandno i psihološko djelovanje 123. brigade uz pomoć galerije Ministarstva obrane i zavičajne zajednice Požega u Zagrebu. Evo što nam je prije otvorenja o izložbi rekao Antun Božić, pomoćnik zapovjednika brigade za informativno, propagandno i psihološko djelovanje. Izložba će trajati 15 dana i zamišljena je kao jedan spoj povijesti našega grada, Požege s jedne strane i prezentacija, jedna skromna prezentacija 123. brigade Hrvatske vojske i onog obova koji je ona dala uspjesima općenito Hrvatske vojske na području Republike Hrvatske u ovom oslobodilačkom ratu u koji je Hrvatska gurnuta. Ova izložba nije zamišljena kao samo hvala 123. brigade, naglašavam, to je skromna prezentacija svega što je 123. brigada učinila od dana svoga nastanka pa do danas. Na otvorenju izložbe nazočni su bili uz pripadnika brigade predstavnici općinske vlasti kao i mnogobrojni Požežani koji trenutno žive i rade u Zagrebu. Svima njima o ratnom putu 123. govorili su njen prvi zapovjednik Miljenko Crnjac i sadašnji Zdenko Farkaš. Izložbu je otvorio pomoćnik ministra obrane Republike Hrvatske Slobodan Praljak. Razgledavši izložbu, gospodin Praljak nam je rekao sljedeće. Fotografije su lijepe, ali ono što je na fotografijama izgleda kao i svugdje u Hrvatskoj, je posljedica jednog zločinačkog, imperialističkog rata. Mislim, ono što čovjeka stvarno veseli gledano s izložbe jeste da je to sve skupa snimljeno, da je vidljivo, da će ostati zapisano i da će to poslije naprosto značiti svjedočanstvo istine. Istina je da smo branili svoju domovinu koju ćemo sasvim sigurno imati, a oni koji su to napravili prije ili kasnije će odgovarati. To je uvijek tako bilo u povijesti, pa će biti ovaj put. Lijepa izložba. Istrčale zagrebačke frajle,
istrčale zagrebačke frajle, korak ide za korakom, mladi Hrvat pod Varjakom. Boj se bije, hrvatski se varjak bije za slobodu i za dom, hrvatski dom. Boj se bije, hrvatski se varjak bije za slobodu i za dom, hrvatski dom. Istrčale, pa se nasmijale, istrčale, pa se nasmijale, korak ide za korakom, mladi Hrvat pod Varjakom. Boj se bije, hrvatski se varjak bije za slobodu i za dom, hrvatski dom. Boj se bije, hrvatski se varjak bije za slobodu i za dom, hrvatski dom. Mili Bože, lijepili momaka, mili Bože, lijepili momaka, korak ide za korakom, mladi Hrvat pod Varjakom. Boj se bije, hrvatski se varjak bije za slobodu i za dom, hrvatski dom. Otvorenju izložbe u Zagrebu, kako smo već rekli, prisustvovali su i pripadnici naše brigade. S nekolicinom njih razgovarali smo o proteklim ratnim mjesecima. Čujemo najprije zapovjednike bataljuna. Zlatko Bošković, zapovjednik 1. bataljuna. Ipak je bilo najslađe doći na Bučje. Znalo se šta je Bučje i popet se na Bučje je bila prava stvar. Kad ste došli na Bučje, što ste prvo pomislili? Pa onda sam mislio da nas ništa ne može zaustaviti. Ivan Valentić, zapovjednik 3. bataljuna. Pa pazite, bilo je puno teških trenutaka. Bilo je puno vatre. Gdje, recimo? Pa bilo je puno od tamo Poljanske, Kantrovaca do Kamenske, Streževice, Sažija. I sve se na kraju ipak dobro završilo. Mislite li da će skoro kraj rata? Teško je to prognozirati kad će kraj, ali po ovome što se sad događa i što se dešava, kraj bi trebao biti. Dolazak plavih bi trebao riješiti neke stvari. Zvonko Peternel, zapovjednik 2. bataljuna. A najteže je bilo upravo prvo uporište kad smo krenuli Vrhovce, pa sama Kamenska i Bučje, najjače uporište i za vrijeme 2. svjetskog rata i sada. Što ste govorili svojim borcima prije, recimo, tako važnih akcija kad ste krenuli? Pa pazite, nije ništa trebalo puno govoriti. Motivacija je jako velika. Borci su motivirani, tako da nije bilo ni potrebe. Mi znamo zašto se borimo i tako znamo svoj cilj, prema tome nije trebalo ništa posebno govoriti. Da li su oni vama nešto govorili? Ste imali osjećaj da se možda boje prije tako važnih akcija? Ne, nikad. To ni u jednom momentu nismo osjetili. Od prvoga dana kad smo krenuli bili smo spremni za tu borbu i spremni smo i dan danas dalje nastaviti ako bude trebalo. Petrit Kabaši, zapovjednik 4. bataljuna. Ja vodim bataljon koji je u cijelini je izrasto iz narodne zaštite, sad su to prekaljeni borci, drže prvu liniju već 3 mjeseca i to jako čvrsto, ne daju neprijatelju da prodire u naš teritorij i tako. Vi ste osobno očito zadovoljni. Pa čujte, meni je čast da sam u Hrvatskoj vojsci, zato i jesam zadovoljan. Ivan Harmicar, zapovjednik 5. bataljuna. Pa mislim da su ovo stvarno lijepe fotografije, da imamo što pokazati Zagrebčanima i ne samo Zagrebčanima, vidim da ovdje ima jako puno Požežana koji žive i rade u Zagrebu. Mislim da su oni svi zadovoljni što imaju prilike vidjeti cijeli put stvaranja naše 123. brigade.
ko sviće vrijedi ova noć, i zagrljaja moga na fronti moraš poć. Ali ma gdje bio s tobom je i mjesec naš i zvijezde sve, i znaj da čekam te, i znaj da čekam te. Ti otvaraš vrata, tiho kuca sad, ne gledaj me tako, to tek je kiše kad. Idi sada dušo, jutro je, idi sad, ne gledaj me, al znaj da čekam te, al znaj da čekam te. Jednom ova jutra zauvijek će proć, i večer jedne ti ćeš k meni doć. Ali sad ću poslat anđele da kažu ti da ljubim te, da znaš da čekam te, da znaš da čekam te. Kad se noću budim i tebe nema tu, ja osjećam tvoj dodir i čežnju tvoju svu. Vratit ćeš se, dragi, k meni ti, i naš će san oživjeti. Ti znaš da ja to znam, ti znaš da tvoja sam. Sanjam tvoje oči, tvoje osmijehe, sanjam tvoje lice, tvoje cijelove. Ivan Vukas je zapovjednik topništva. Pa najžešće borbe su bile na Kamenskoj i na Vrhovcima. Međutim, bilo je na cijelom terenu velikih borbi. Željko Kalić jedan je od onih 19 boraca koji su prošlog ljeta počeli stvarati današnju 123. brigadu. Sada obavlja dužnost načelnika štaba brigade. Gdje su recimo bile najžešće borbe u kojima ste vi sudjelovali? Da li su to Vrhovci, Kamenska, Bučje, šta ima tu sve po redu? Prvo vodili su oko Kamenske Mjače. 3 puta smo išli na tvrdo, 4. put smo ušli. Kad nam pogledalo 3 čovjeka od 3 napada. Bilo je gadno, ali bilo je i lijepo. Bilo je lijepo kad smo zauzeli. A malo je fotografija prikazanih, tako da tu ne može opisati. Tu sam vidi samo jedan dijelić toga na koji mi možemo izvesti svaku svoju priču koju je bio gore. Prvi put kad smo napali Jeminovac i Čečaš, onda smo ih iznenadili i zgazili. Nakon toga je bilo sve puno lakše. Iako teško ući u prazno selo. Nikad ne znaš da li će neko iz kuće ispaliti metak, ubiti čovjeka i šta onda. A najviše u jednom danu što smo uzeli sela bilo je kada je bio napad na Tisovac, Rogulje, Cicvare, Cikote, Bjelavice. Sad kad bi završilo pod navodnicima, kad se sjedne malo, trezveno razmisli, onda kažemo Bog nam je pomogao. Ali vi sami ste dali dobar dio toga. Svaki čovjek je dao, svaki pravi Hrvat. Od djeteta, žene, starog čovjeka, svi koji su ostali na hrvatskoj zemlji, koji su pomagali hrvatsku vojsku, to je sve njihova pobjeda. Mi smo samo ti koji smo išli ispred njih. Čujmo sada što nam je rekao i sadašnji zapovjednik 123. brigade Zdenko Farkaš. Ja tvrdim da je 123. brigada nastala kao jedan spontanitet iz kojega je Požega rekla svoje ne. Požega je rekla svoje ne svim neprijateljima. I 123. brigada je i rezultat rada i u narodnoj zaštiti. Naši ljudi, to nikad ne smijemo zaboraviti, su mjesece i mjesece i unijeli su tu svako svoje slobodno vrijeme, svoju volju, svoj moral, motiv. Sve su unijeli da kažemo ne svakom neprijatelju. Dakle, mi moramo reći, Požega je rekla ne. Požega je rekla 123. ide dalje.
na pragu u šoru smo. Ne dam ja nikom svoj hrvatski dom. Vukovar ponos svih je Hrvata, Osijek i Vinkovci brat su do brata. Slavonija cijela rekla je ne, Hrvatska ponosna je time. Slavonija cijela rekla je ne, Hrvatska ponosna je time. Šibenske klape pjevaju jače. Uvijek će Marjak, naš barjak biti, Stradun će stari gospare biti. Dalmacija cijela rekla je ne, Hrvatska ponosna je time. Dalmacija cijela rekla je ne, Hrvatska ponosna je time. Kršna ko nikad do sad, Sisak je opet povijesni grad. Varaždin drevni u srcu je moj, Zagreb je dao sina za dom. Hrvatska cijela rekla je ne, Hrvati ponosni su time. Među posjetiocima izložbe našao se i velik broj Požežana koji sada žive i rade u našem glavnom gradu i nekolicinu njih zamolili smo za izjave. Prvi zapovjednik brigade Miljenko Crnjac sada je načelnik ureda kopnene vojske. Čujte, ja nisam sam vezan uz brigadu, ja sam vezan uz grad Požegu. To je moj grad, meni dosta ljudi govori Hercegovac i to, ali Požega je moj grad i ostaće, bez obzira da li ja ostao u Zagrebu ili se sutra, preksutra ili jedan dan vratio. Požega i brigada, ne mogu reći moji, ali prirasli su mi toliko srcu da će uvijek ću biti uz njih, a nadam se i oni uz mene. Kruno Matešić, predsjednik je novoosnovane zavičajne zajednice Požega u Zagrebu. Pitali smo ga što misli o našoj brigadi. Pa ja mogu prenijeti samo ono što se priča po ministarstvu. Ako smijem reći, potpuno otvorena srca, svi smo ponosni na 123. Povjesničar Dragutin Pavličević među ostalim rekao nam je i sljedeće. Da, ovo je zaista novija i najnovija povijest. Baš sam malo prije pogledao Španovicu, pa me pitaju što je Španovica, a ja sam sjetio jer sam svojedobno radio rad NOB u Požeškom kraju, pa sam se sjetio 1942. kad je Španovica spaljena ognjem i nemačem poput Kartage i osnovano novo selo. I sad kad vidim kako svako nasilje protiv povijesti se vraća, Španovica je opet uskrsla i opet je Španovica, a novog sela nema. Naravno sam se sjetio sličnih slučajeva sa Zrinjem na Baniji, sa recimo Boričevcem u Lici i tako mnogim mjestima gdje se pokušalo nasilno uništiti jedno selo, promijeniti njegov toponim, kao što se to ostalom pokušalo i s Požegom sa nametanjem Slavonska, i mi smo znali kad je neko došao i rekao Slavonska Požega da je stranac do Tepenac, za nas je uvijek bila i ostala Požega. Među posjetiteljima izložbe zatekli smo i bivšeg direktora PPK Kutjevo Antuna Švarca. Jako mi se dojmilo kad smo osnivali zavičajnu zajednicu
lijepo je bilo organizirano, lijepo je bilo i sad na izložbi mi se dojmilo, lijepa je izložba i dosta nas se skupilo. Živite u Zagrebu, ali pretpostavljam da ste pratili razvoj i sve događaje vezane uz našu brigadu. Upoznat sam i raduju me uspjesi 123. brigade i ponosim se s njom. Hrvoje Vrgoč, direktor Zavoda za školstvo. Ovo je inače prekrasan susret da se vidimo i sa borcima i sa požaranima, a i mi požarani u Zagrebu ne vidimo se ovako jednom okupu. Ponosan sam da naša brigada ovako se borila, da ovako je uspjehe postigla. Gledao sam nekad ova mjesta u koje sam ja bio, nažalost to je Kamenska i Mijači, kad sam nekad po kazni morao u njoj raditi kao mladi učitelj, ali vidim da smo se oslobodili i to mi je posebno drago. Na kraju čujemo i predsjednika općinskog izvršnog vijeća Antu Bagarića. Pa današnji ovaj sastanak mislim da je odraz uspjeha koje je polučila 123. brigada. Ova izložba koja je priređena povodom ovog dana, odnosno na prijedlog našeg zavičajnog kluba, je samo jedna kronologija događanja koja je bila na našem području i drago mi je da smo mogli ovim svim našim požežarima ovdje pokazati šta se dešavalo u njihovoj matici, odnosno u matičnom gradu Požegi. Mislim da je izložba vrlo uspjela i da će kroz ovo vrijeme, koliko će biti stalni postav izložbe, pokazati i Zagrepčanima šta Požega jeste doživjela u ovom ratnom vremenu. Eto, dragi slušatelji, to smo čuli od posjetitelja na izložbi Požega i njezina 123. brigada. Inače, za dobro raspoloženje svih gosti brinuli su se slavonski biseri, a naši borci uz njihovu pomoć pokazali su svojim gostima da se dobro snalaze